Dobrodošli nazad u N1 studio uživo. Kao što smo rekli, događaj koji je obilježio jučerašnji dan i o čim posljedicama će se razgovarati i razmišljati još dugo je i tema, dominantna tema naše današnje emisije. Prije nego što krenemo na razgovor s našom prvom gošćom u studiju, evo podsjetnika na ono što se jučer dogodilo iz perspektive naše kolege Zorana Pehara. Trgom Svetog Marka prolomili su se krici ranjenog policajca. U pomoć mu je pritekao tko god je stigao. Ja sam hurali za vlade i onda sam čuli neku buku. Mislim sam da bacaju kamenje i ove cigle od potresa na kamion. Taki broj prošli sam čuli takvu buku. I onda me zvala kolegica da je pucnjava da se sakrijem. I onda kad sam hodal tu blizu sam vidjel policajca na podu i ljudi oko njega, kolegica, mislim, gospođa iz dućana i čovjek je radi u vladi i su mu pomagali. Ja sam stavio moj kaput, drugi kaput, sad krvav. I čovjek bilo u velikim bolovima i probali smo ga tješiti. Gospođa iz dućana lijepo mu govorila i baš je bilo u velikim bolovima. Iako je napadač tada bio na slobodi, nitko nije dvojio. Ja sam čovjeku nosila vodu i krpu da mu stavimo na čelo. Ovoga. Na glavi? Ne, nije imao na glavi, nego sam ga tješila. Da. Jel ga je boljela? Iako je riječ o minutama, dočekati hitnu pomoć činilo se kao vječnost. Možda se namačeno dugo, ali stvarno onda čovjeku koji leži mu je sigurno bilo činilo za uvijek. Ali evo, radili smo kad smo mogli vodu, trčali svugdje da mu nešto donesemo i tješimo i baš mu je bilo jako teško. A je li policajac bio pri svijesti? Je, skoro se bio pri svijesti i razgovarali smo s njim i bilo velikim bolovima. Dok je hitna bila na putu, sudbina je htjela da se na Trgu Svetog Marka zatekne vozilo saniteta iz Zaboka. Policija i mi smo vidli vozilo saniteta i onda smo ga zvali da dođe u pomoć dečku. Dok su ga ukrcavali u vozilo, trgom je prošao i ministar zdravstva Vili Beroš. Da, bio sam gore u trenutku pred kraj samog zbivanja, nisam svjedočio pucnjavi. Ja sam prolazio u automobilu kada je ranjena osoba, sada to znam, tada to nisam znao, dakle bila ukrcavana u automobil hitne pomoći, bila je prekrivena dekom, osobno nisam vidio krv, niti da se nekom pruža hitna pomoć ili da je bilo kakvo urgentno hitno zbivanje. U vrijeme napada premijer Plenković nije bio u Banskim dvorima. Prvi je na mjesto događaja došao drugi čovjek vlade. Prođite sve strane, čovjek. Premijeru, možemo krati? Nešto kasnije stiže i premijer uz pojačane mjere osiguranja. Nakon pucnjave napadač se udaljio prema Tuškancu. Ja sam probao im reći da je moja kolegica ga vidjela i probao sam razgovarati, ali stvarno nisam. Što ste rekli da je vaša kolegica vidjela počinjenje? Je, bila, ne bila metričko, ni trčala metričko. Je li vam rekla? Zato me zvala da se sakrijem, da spazim. Je li vam rekla, je li imao sa sobom oružje, što je vidjela? Čula je pucnju, pogleda kroz prozor, vidjela kad trče u letičkoj i brzo mi zvala da se sakrijem. Napadač u to vrijeme odlazi prema Tuškancu gdje si oduzima život. Policija je to saznala jer su ih stanovnici obližnjih ulica zvali nakon što su čuli pucanj. Sve se to dogodilo u blizini škole. Ja sam jedino na tren dala da se nekakvih 20 minuta zatvore, zaključaju vrata dok nisam bila sigurna da zapravo završio događaj. Čisto da djeca budu sigurna, dakle zaključali smo vrata. Stanovnici Gornjeg grada u šoku. Došao sam samo da vidim šta je, čujte, ali učinilo mi se da možda policija upozorava nekog i tako, ali nisam znao što se dešava. Ovoga nije bilo za vrijeme rata. Očevid na Trgu Svetog Marka trajao je satima, ali policija ne otkriva previše detalja. Mogu vam reći sljedeće, da je drugi policijski službenik, znači također upotrijebio vatreno oružje prema počinitelju. U toj razmjeni vatre, ovo što sad vi govorite, tek će se očevidom precizno i detaljno potvrditi, znači koliko je ispucano streljiva i u kojem smjeru i tako dalje. Motiv ovog napada još se ne zna. Tek objava na mladićevu Facebooku, koji je umeđu vremenu obrisan, otkriva da je bio razočaran u sustav i državu. Zoran Pehar, N1, Zagreb.
A ja u studiju pozdravljam našu prvu današnju gošću ovdje u N1 studiju, kliničku psihologinju, profesoricu psihologije u Zagrebačkoj klinici, odnosno klinici za zaštitu djece i mladih grada Zagreba, profesoricu psihologije Mariju Crnković. Dobar vam dan. Dobar dan. Gospođo Crnković, mi se nećemo konkretno baviti detaljima ovog slučaja, nego ćemo pokušati opisati neku širu sliku, pogotovo kada je riječ o psihi mladih ljudi u Republici Hrvatskoj. Koji su neki generalni trendovi koji se vide u proteklom periodu, nekih zadnjih godinu, dvije dana, što se tiče nekog psihičkog zdravlja, psihološke stabilnosti mladih? Pa ja bih rekla, složila bi se sa profesoricom Nazor koja je bila ranije na vašoj televiziji, da se kao društvo trebamo zabrinuti jer mladi su nam sve psihički izmoreniji, istrpljeniji, imaju sve više psihičkih teškoća. Mi to vidimo u svakodnevnom kliničkom radu gdje prije 10-15 godina puno rjeđe su dolazila nam djeca sa težim psihijatrijskim teškoćama i bilo je puno manje potrebe za postavljanjem zapravo ozbiljnih psihijatrijskih dijagnoza, no danas su djeca puno više depresivna, anksiozna, imaju obsesivno-kompulzivnih tendencija i puno teže se sa stresovima, svakodnevnim frustracijama samostalno nose. Imaju puno manje podrške od strane svoje najbliže okoline, što roditelja, što nekakve bliže zajednice, škole, vrtića, susjedstva. Zapravo kao društvo možda sve više idemo prema onom dijelu individualizma i onda se udaljujemo jedni od drugih, a to zapravo u ljudskoj prirodi nije dobro i s time se teško nosimo. A onda se na mladima i djeci to najprije vidi. Koliko god možda bilo to generalno, odnosno generaliziranje, ali što bi mogli biti uzroci takvim trendovima? Je li to, kao što ste i sami naveli, sve veći fokus na individualce, na individualizam, nekakvo rastakanje zajednice, izazovi modernog života, da možda čak i malo zvučimo patetično? Da, možda sve to zajedno skupa. Ja u svakodnevnom opet radu svome s roditeljima sam često u teškim nekim situacijama gdje s njima ne mogu naći rješenje. Evo, za primjer, dijete treba nekakve dodatnu podršku oko učenja, ima poteškoće pažnje, malo je nemirniji i trebalo bi s njim puno više sjediti doma, raditi, organizirati mu vrijeme, davati češće pauze, kratke nekakve zadatke, imati ga pod kontrolom, a onda meni mama kaže, ali kako ću ja to kad ja radim u trgovačkom centru, ja nemam ni subotu ni nedjelju, imam različite smjene, mi se često mimoilazimo, a mi si financijski ne možemo priuštiti nekoga koga ćemo platiti da to s njim radi umjesto nas. I onda dijete zapravo ostaje samo sa sobom i takvih je zapravo niz primjera. Roditelja koji rade, koji se osiguravaju osnovna egzistencijalna pitanja, vrlo malo vremena imaju za djecu i onda vrlo teško primjećuju kad dijete je pod stresom, kad ima nekakvih teškoća, da to primijete na početku kad se možda to može najlakše i najjednostavnije riješiti. Nego tek kad dođe do toga da dijete počelo eksperimentirati sa drogama, da se želi ubiti jer se više ne može nositi sa tugom i problemima koje ima i onda mu to otežava zapravo cijelu situaciju, njemu i cijeloj obitelji. U kojoj mjeri se osjećaju mladi uključeni u društvo i da uopće imaju mogućnost ostvariti nekakvo samoispunjenje, zadovoljstvo samima sobom? Teško je to sad reći koliko on generalno imaju osjećaj, to ovisi od djeteta do djeteta i od toga koliko mu zajednica to omogućava. I najosnovnije ponovno ovo što je profesorica Nazor rekla ranije, odgoj je temelj djece. Obitelj iz koje djeca potiču je temelj koji onda svi mi zapravo nosimo kasnije u život.
I nova neka situacija koja može biti dodatno opterećenje, dodatan uteg uz sve ovo što smo do sad naveli je naravno epidemija COVID-19. Mladi su, ne samo mladi, nego svi mi skupa smo proveli mjesec, dva mjeseca u takozvanom lockdownu proljetos. Kakve je to posljedice ostavilo na mlade? U nekim razgovorima prije vođenim sa vašim kolegicama i kolegama smo imali prilike čuti da posljedica itekako ima i da su one vidljive. Posljedica itekako ima, jako su vidljive, djeca su i provođena su neka istraživanja i pokazalo se da 43% djece je u periodu samoizolacije imalo izražene simptome anksioznosti, 33% depresivnosti. To nisu mali postoci. Samoizolacija, da, trajala je tada dva mjeseca, ali traje na neki način specifična situacija ili kako to se govori popularno novo normalno još uvijek i danas. Psiholozi baš ne vole taj izraz novo normalno jer ovakva situacija definitivno nije normalna i ne trebaju prihvaćati kao normalnu. Moramo biti svjesni da smo prinuđeni, da moramo iz nekakvih prioriteta zdravstvenih funkcionirati na taj način, ali da postoje teškoće koje to sa sobom nosi, definitivno postoje. Ljudi su emocionalna, socijalna bića i zapravo izolacija iz međuljudskog kontakta i tog dijela socijalizacije definitivno utječe loše na sve ljude generalno, bilo koje dobi, a na mlade pogotovo, kojima su zapravo međuvršnjački odnosi jako bitni i negdje su dio razvojnog njihovog razdoblja. Možda bi nadodala samo da je važno da svi kao društvo budemo svjesni rizika i odgovornosti koje svi nosimo, jer stalno nam je psihičko zdravlje, odnosno mentalno zdravlje cjelokupne nacije i ljudi generalno je nekakav tabu, stavlja se na drugo mjesto ili na zadnje mjesto po listi prioriteta i sada kad govorimo o specifičnoj zdravstvenoj situaciji, čitali smo i po medijima i mi imamo nekakva svoja znanja o tome da se zatvaraju psihijatrijski odjeli, da je manjak stručnjaka mentalnog zdravlja u školama, se teško zapošljavaju stručnjaci mentalnog zdravlja i to sve dugoročno definitivno neće utjecati na to da se ovakve situacije ne ponavljaju, nego da je rizik da bude sličnih još i više puno zapravo veći. Da, to je bilo moje sljedeće pitanje na koje ste jednim dijelom već odgovorili, a to je naravno koliko uopće društvo u Hrvatskoj i Republika Hrvatska, govoreći naravno u tom smislu, ima institucionalnih kapaciteta da se i kvalitativno, ali i kvantitativno može baviti dovoljno ranim prepoznavanjem nekih problematičnih situacija kod mladih. Pa ja ne volim biti pesimist niti gledati stvari stalno sa negativne strane. U Hrvatskoj ima jako puno fenomenalnih stručnjaka i mislim da nam je još uvijek sačuvan jedan emocionalni dio u našoj populaciji, da nam je stalo jednima do drugih. I ima stručnjaka koji rade, međutim i zakoni su nam dobro napisani, međutim u ovom dijelu svakodnevnog funkcioniranja toga je jednostavno premalo. Zdravstvene institucije su prebukirane, gužve su svugdje, u školama na jednog psihologa bude po 800 djece. Budimo realni, to se ne može, jednostavno ljudski ne može se stići. Ili kad rade se neke analize i istraživanja pokazuju da kolege u centrima za socijalnu skrb, što je bilo prije nekoliko mjeseci, isto tako tema ovakvih razgovora, imaju po 1 do 2 minute vremena za svakog korisnika. To je, da će se propusti događati, to je neminovno ako radimo u takvim okolnostima. Samo da se kratko vratimo na lockdown i efekte lockdowna. Jedna od stvari na koju psiholozi upozoravaju je da dok su dakle mladi prepušteni sami sebi i odvojeni od svojih vršnjaka, okreću se alternativnim oblicima druženja, to su društvene prije svega mreže. Naslučuje li se nekakav trend možda mogućnosti, ne samo zbog društvenih mreža, nego općenito u proteklih nekoliko godina, lakšeg radikaliziranja mladih?
Društvene mreže, internet generalno ima jako puno svojih prednosti, to stalno nekako, ja sam dosadna sama sebi, to stalno govorimo, od toga da su nam dostupne, da su nam dostupne sve informacije, odnosno veliki broj informacija lako dostupne, možemo izreći jednostavno svoje mišljenje, naći ljude koji su nama slični, što je prije bilo teže. Međutim, isto tako internet je puno teže kontrolirati, pa onda i ljudi sa nekakvim lošim namjerama, neadekvatnim izjavama nalaze internet kao mjesto gdje onda dijele takve svoje stavove. Ono što je važno i što u Hrvatskoj postoji, da zakoni svi vrijede, i što je meni nekako bitno da se u medijima čuje, da se zakoni svi vrijede na internetu koji vrijede u svakodnevnom životu. Znači, i na internetu je zabranjen govor mržnje, diskriminacija, vrijeđanje, omalovažavanje, ponižavanje, ali da, to je nekakav rizik koji definitivno sa sobom društvene mreže nose. I u ovoj situaciji smo vidjeli, zapravo postoje ljudi koji onda daju podršku ovakvom činu. Ono što je važno naglasiti, možemo razumjeti frustraciju, nezadovoljstvo, osjećaj nepravde. Ja prva mogu govoriti da sam vrlo često isfrustrirana kad radim sa zlostavljanom djecom i kad čekamo presudu nekoliko godina, ili kad me sud zove nakon nekoliko godina da svjedočim za dijete koje je kod mene bilo prije 5 godina. I onda mi još me pitaju, recite što se sjećate. Naravno da se nakon 5 godina ni sama više neću vjerovati svom sjećanju. I da, to frustrira, to ljuti, ali agresija, oduzimanje nekakvih prava, ugrožavanje drugih ljudi nije način odgovaranja na frustraciju i stres, niti način izražavanja ljutnje. Tu se vraćamo na odgoj, gdje temelji se postavljaju u ranom razvoju, kad su djeca vrlo niske dobi, kad prvi put krenu se ružno ponašati na neki neadekvatan način prema nekome, i da je onda dužnost svih odraslih oko njega odmah reagirati. Ne, na taj način ne izražavamo ljutnju, ali da onda i društvo u cjelini šalje jasnu poruku da je to neprihvatljivo. I posljednje pitanje, koji mislite da je neki ključni segment svega ovoga što smo do sada uspjeli nekako izanalizirati ili barem staviti na stol, koji bi trebalo mijenjati? Staviti obitelj u fokus, staviti djecu i njihove roditelje u fokus, ne pričati samo o djeci nego o njihovim roditeljima. Djeca ne mogu se razvijati zdravo bez svojih roditelja, bez podrške roditelja i roditelja koji se mogu usmjeriti i fokusirati na svoju djecu, posvetiti im se, naći vrijeme i imati dovoljno emocionalne snage i strpljenja posvetiti se svojoj djeci. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Nadamo se da će ove riječi pasti na plodno tlo. Hvala, a mi vama ćemo naravno nastaviti pratiti i kako dalje ide sa mladima i obiteljima u Republici Hrvatskoj. Hvala vam. Hvala.